Najbolji strijelac HNL-a u povijesti. Vugrinec. Najbolji strijelac Gorice ove sezone. Čujić. Ko je najbolji strijelac u povijesti hrvatske reprezentacije? Šuker. Najveći stadion u Europi. Camp Nou. Koje je godina osnivanja Gorice? 2013. 14. Čekaj, Gorica je ušla u HNL 2018. ili 2017. 2009. 2009. Koji klub ima najviše Liga prvaka? Real. Igrač sa najviše nastupa za hrvatsku reprezentaciju. Modrić. Najmlađi igrač koji je debitirao za hrvatsku reprezentaciju. Alen Halilović. Igrač s najviše zlatnih lopti. Messi. Koliko igrača ima u početnoj postavi futsala? 5. 5. Pobjednik je Ivica Pršek. A ne!